Dobar dan, drage učenice i dragi učenici. Dobrodošli u nastavu za srpski jezik i kulturu za 3. razred osnovne škole. Moje ime je Dragana Indžić i radim kao profesorica i knjižničarka u Srpskoj pravoslavnoj općoj gimnaziji, a danas ću biti vaša učiteljica i obradit ćemo jednu pjesmu. Odgojno-obrazovni ishodi. Učenik čita s razumijevanjem književni tekst, iskazuje i objašnjava svoje zapažanja, misli i osjećanja nakon slušanja i čitanja teksta, te povezuje sadržaj i temu s vlastitim iskustvom. Služi se osnovnim elementima dobre dikcije standardnog srpskog jezika, te prilagođava čitanje tekstnoj situaciji. Potreban pribor za današnji čas su čitanka, sveska i pribor za pisanje, olovka i gumica. Recite mi, znate li ko se nalazi na ovoj fotografiji? Tko je to? Jeste li ga već vidjeli prije? Mislim da jeste. I mislim da ste i radili jednu njegovu pjesmicu. Da vam pomognem. Radi se o pjesmici Nezgoda. Je li vam poznato? U toj pjesmici je Pjeta ošetao svoje piliće, svoju dječicu i sav ponosan kako se šepurio s njima je upao u bunar. Jeste se sjetili? Ko je napisao tu pjesmicu? Bravo! Miroslav Antić. Miroslav Antić je bio poznati srpski pjesnik. Osim što je bio pjesnik, on je bio i novinar te glumac u lutkarskom pozorištu. Uz to je bio čak i mornar i zidarski pomoćnik. Neke od njegovih zbirki pjesama za djecu su Plavi čuperak, Prva ljubav, Gara visokak, Nasmijani svijet, Šašava knjiga i tako dalje. Recite mi, što je za vas najveće? Da li je možda nebo najveće? More? Jesu li planine najveće? Možda sunce? Dobro, a recite mi, mora li najveće biti samo ono što vidimo našim očima? Može li ono što osjećamo prema nekome biti veće od onoga što vidimo? Recite mi, tko za vas ima posebno mjesto u vašem srcu? Koga volite? Volite li svoje drugare? Naravno, vaši drugari imaju posebno mjesto u vašem srcu. Roditelje? Naravno. Vašu učiteljicu? A tko ima onako baš posebno mjesto u vašem srcu? Je li to možda majka? Ja mislim da je. Poslušajmo sada o čemu govori naša pjesma. Šta je najveće? Miroslav Antić. Nebo je nešto sasvim široko, pa ipak može da stane u svako oko. Jer oko je veće i još veće i najveće od svega. Veće od grada, od brega, veće od moga tate. U njega može da stane 100 miliona zvezda. U njega ptice dolete. U njega putevi svrate. U njega uplove brodovi, dogegaju se kuće i trgovi. U njega dojure autobusi i dotrče svi moji drugovi. Jer oko je kao 100 mora i još jedanput toliko. Njega nikada nije propešačio niko, ni oplovio niko, ni obleteo niko. Jedino, ako mama u moje oko došeta, tad nema mesta za nebo, za ptice i mora široka. Jer mama je veća od neba i veća od celog sveta i veća od doba oka.
Kako vam se svidjela ova pjesmica? Ja vjerujem da vam se jako svidjela. Pogledajte sada cijelu pjesmicu. Od čega se sastoji pjesma? Koliko ima strofi? Izbrojte. 1, 2, 3, 4 strofe. Bravo. A koliko ima stihova? Brojite. Tko će prvi? Bravo. Pjesma ima 24 stiha. Jeste li možda našli nekakve nepoznate riječi u ovoj pjesmi? Znate li što bi značilo dogegati se? Tko se gega od životinja? Patkice se gegaju kad hodaju. I kako one hodaju? Polako. Da, znači dogegati se znači jedva doći, onako polako. Sada vas molim da zaustavite video i sami na glas i izražajno pročitajte pjesmu. Jeste pročitali? Bravo. Sada pokušajmo zajedno odgovoriti na ova pitanja. Kakvo je nebo u pjesmi? Pročitajte. Nebo je nešto sasvim široko, pa ipak može da stane u svako oko. Pa kako to da nebo može da stane u svako oko ako je tako široko? Što kaže pjesnik? On kaže da je oko veće i još veće i najveće od svega. A što mislite? Zašto je oko najveće od svega? Pa zato što sve što mi vidimo može da stane u naše oko. Jel' tako? Naravno. A kako to u oko mogu uploviti brodovi i dotrčati svi drugovi? Pa naravno, jer brodovi vidimo kada plove prema nama i vidimo naše drugove kada trče prema nama i oni tako uplovljavaju i utrčavaju u naše oko. A šta kaže pjesnik? Koliko je veliko oko? Ono je toliko veliko da njega nikada nije propešačio niko, ni oplovio niko, ni obleteo niko. Recite mi, a šta se dešava kada majka došeta u oko? Što piše u pjesmi? Da tad nema mesta za nebo, za ptice i mora široka. Jer mama je veća od neba i veća od celog sveta i veća od oba oka. Pa kako to majka može biti veća od svega? Sjetite se što smo rekli na početku. Da ono što vidimo ne mora biti najveće. Najveće može biti ono što osjećamo. I naravno, mi svi jako volimo svoju majku i kada ona došeta u naše oko, tad nema mjesta ni za što drugo. Odredimo na kraju i temu naše pjesme. Koja bi bila tema? Razmislite. Tako je. Tema bi bila beskrajno velika ljubav prema majci. Bravo. Za domaću zadaću molim vas da u vaše sveske napišete ko sve i šta sve može da stane u vaše oko. Drage učenice i dragi učenici,
to bi bilo sve za današnju lekciju. Sve vas lijepo i srdačno pozdravljam i želim vam puno uspjeha u učenju. Doviđenja.